rekli o kaznenim djelima, da je načelnik policijske uprave, odnosno njegov sin, ja ne znam o čemu se radi, da su neka kaznena djela silovanja neke djevojčice u Karlobagu, koje se dogodilo kad ja uopće nisam bio načelnik u Karlobagu. Ja sam od 2012. načelnik u Karlobagu, do tad sam bio pomoćnik načelnika u Gospiću. Naime, radi se o tome da sukladno svojim policijskim poslovima i ovlastima na području Karlobaga provodimo određene radnje na temelju informacije prikupljenih obavijesti i osnovanih sumnji da u općini Karlobag se događaju određena kriminalna djela gospodarskog i koruptivnog karaktera, o čemu sam ja službenim putem obavijestio nadležne službe policijske uprave Ličko-senjske. I vjerujem da su, ljudi u policijskoj upravi Ličko-senjskog izvijestili ravnateljstvo policije i PNUSKOK o tim djelima. Nakon toga počinje pritisak na mene od određenih ljudi i na moju obitelj, gdje se moje supruzi šalju uznemiravajuće poruke na mobitel, SMS, što je ona također prijavila nadležnim službama kriminalističke policije Ličko-senjske. Možete li mi reći, hoćete zapravo na neki način pojasniti tu cijelu situaciju oko policijske uprave Ličko-senjske, da vaše kolege zapravo rade tako nešto protiv vas zbog toga što vi istražujete kriminal u Karlobagu? Ja sam stekao takvi dojam. Gledajte, Gospić i Karlobag su mala mjesta. Od određenih ljudi sam dobio informacije da osobe protiv kojih se vode kriminalne istraživanja vrše pritisak prema meni, pišući određene anonimne predstavke prema ravnateljstvu i unutarnjim kontroli MUP-a, neosnovane i čak i nepotpisane, gdje ja doživljavam, evo danas malo sam i rastrešen, doživio sam, ne znam, malo psihički me to sve potreslo, jer se sa mnom razgovaralo oko zadnjim kriminalcem. Ja imam 23 godine službe. U svojoj karijeri nemam ni jedne mrlje. Obavljam pošteno svoj posao. Okay. Imam obitelj na području Gospića. Imam dvije kćerke, 21 i 18 godina. Mi svi u obitelji patimo zbog takvog načina pritiska. Nakon što sam pokrenuo određene radnje u rasvjetljavanju kaznenih djela na području općine Karlobag, gospodarskog i koruptivnog ponašanja određenih osoba. Možete li samo objasniti, danas je na ispitivanju, ali doduše u Zagrebu, bio upravo načelnik Ličko-senjske policijske uprave Ante Podnar. Sumnjate li možda da on stoji iza ovog svega? Ne, ja ne znam da je on danas bio na ispitivanju. Nisam upoznat s tim da je bio na ispitivanju. Rekao sam vam, iza ovoga stoje ljudi protiv kojih smo poduzimali određene konkretne radnje kriminalistička istraživanja. Jeste li... Da uopće nekako, pa recite. Jeste li vi kontaktirali policijsku upravu Ličko-senjsku kada je u pitanju zapravo i kriminal u Karlobagu i što vam je na to rekao načelnik? Jeste li imali u tom smislu odrušene ruke? Ja sam službeno, znači sukladno našim policijskim poslovnim ovlastima, o svemu izvijestio policijsku upravu Ličko-senjsku. Znači, preko radnji koje mi obavljamo službenim dijelom posla. I o svemu su upoznati službenici krim policije Ličko-senjske, koji su, ja vjerujem, a jesu, o tome obavijestili PNUSKOK i nadležna tijela. Radi se o vrlo teškim koruptivnim djelima gospodarskog kriminaliteta na području općine Karlobag. Što vi sada mislite poduzeti? Koji su vam instrumenti? Ne znam, ja sam danas mislio poduzeti, kao prvo tražiti psihološku pomoć za sebe, jer to nisam u životu doživio, da se prema policijskom službeniku koji toliki niz godina radi na otkrivanju ne samo prekršaja kaznenih djela, nego i svih drugih službenih radnji u cilju poštivanja ove službe, da se mene tako ispitiva na način, ne znam u kojem svojstvu, ne znam da sam bio uhićen.